Eto, tako to izgleda kada se propituje sadašnje ministre što misle o svojim prethodnicima. U međuvremenu na studio došao naš sljedeći gost, to je potpredsjednik MOST-a i predsjednik antikorupcijskog vijeća Nikola Grmoja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Kaže jučer premijer da ste vi ucviljeni u oporbi i da skačete na svaku ovu temu koju nametne ili mediji, a u ovom slučaju čak je rekao DORH. Tako je. Pa dakle, naravno da će nekakve optužnice koje podiže DORH i to protiv najviših dužnosnika u zemlji, dvojice potpredsjednika vlade, dvojice ministara, pa dan prije toga uhićenje jednog bivšeg saborskog zastupnika Vinka Zulima, da će to biti tema i za vas medije i za nas u oporbi. Tako da ne znam u kojem smislu predsjednik vlade misli da mi skačemo. Dakle, ne radi se uopće o tome. Mi smo jučer na jedan normalan način, barem mi iz MOST-a, nisam ni slušao izjave svih iz oporbe, komentirali da u niti jednoj demokratskoj zemlji nakon podizanja 4 optužnica protiv najviših vladinih dužnosnika ta vlada ne bi mogla opstati, jer ti ljudi su izbor Andreja Plenkovića, ne nešto što je on naslijedio, kako on voli reći da je naslijedio određene probleme, da mu je, ne znam, taj sav kupus hrvatske tranzicije pao na stol. Ovdje se radi o ljudima koje je osobno birao i koji su se ili za vrijeme mandata ili neposredno, dakle prije samog mandata, imamo slučaj Aladrović, zapravo našli u problemima sa zakonom oko namještenja poslova ili oko namještanja određenih potpora za natječaj. Tako da je sasvim jasno da je ovo odgovornost samog premijera. Ja samo kod njega vidim tu nervozu, taj pokušaj da, ne znam, nekako bezvrijedi djelovanje oporbe, da je uistinu oporba takva kakvom je predstavlja predsjednik Plenković. Ja mislim da se on onda na nju ne bi osvrtao, a vidimo da se HDZ danima bavi oporbom, posebno MOST-om, čak smo optuženi i za određene strane utjecaj izvana, iako izvješće svoje govori nešto drugačije. Prema tumačenju SDP-ovog Hajdaša Dončića. Pa nije prema tumačenju. Dakle, SOA je, on je pitao SOA-u, SOA je dala taj odgovor. Ja bih volio, evo pozivam i s ovog mjesta, dakle, SOA-u da se izjasni oko ovih izjava premijera Plenkovića, da obavijesti javnost, jer ovako se uznemiruje javnost. Dakle, šalje se poruka da određeni politički akteri su pod nekakvim stranim utjecajima. Mislim da bi bilo dobro da se to razjasni i da se vidi ima li u Hrvatskoj političkih stranaka, političara koji su financirani izvana, koji u svom političkom djelovanju nisu autonomni, ne razmišljaju svojom glavom, nego dakle slijede nekakve upute određenih stranih sila. Ja bih volio da se to razjasni, da pače bio bi sretan i mislim da ako bi se išlo u tom smjeru, da bi određene struje unutar HDZ-a imale puno problema oko toga. Bavimo se evo stvarno već više od 2 mjeseca ovom aferom u INI. Vi ste sada spominjali i ovaj slučaj podizanja optužnice protiv ove četvorke, pa gospodina Zulima koji je bivši saborski zastupnik. Međutim, u HDZ-u kažu da je to dokaz da se oni nemaju problem s borbom protiv korupcije, da su svi pred zakonom jednakom, da tu nikoga stranačka iskaznica ne spašava i što je još važnije, da su tijela gonjenja, u ovom slučaju dakle DORH i USKOK, neovisni, dakle ne rade pod političkim pritiskom ili ono što neko vrijeme isto bilo aktualno da je šapa tu HDZ-ova i na DORH-u i na sudovima. Ja osjećam određene promjene u DORH-u. Što je razlog za to, ja ne mogu znati, ali mislim da je točka prekretnica bila ona konferencija za medije glavne državne odvjetnice Ivanje Marušić iz USKOK-a, kada je bio jedan ogroman pritisak javnosti i zapravo i medija i svi u nas. Dakle, tu je bilo puno nesuvisli tvrdnji, zapravo izmotavanja, jer je sasvim jasno da onaj predmet Gabrijele Žalac koji je bio u ladici, kasnije ga je preuzeo Ured Europskog javnog tužitelja, da su se tu napravili određeni propusti. Ja osobno imam niz dokaza koji svjedoče u prilog tome da DORH u određenim slučajevima je reagirao upravo po nalogu Andreja Plenkovića. I zašto je sada DORH počeo po određenim temama ipak djelovati, to je pitanje, dakle, od milijun dolara. Ja na njega nemam odgovor, ali evo i u ovom slučaju Sablja kojeg sam ja dugo gurao, gdje DORH 4 godine nije poduzimao ništa, da pače odbacio i kaznenu prijavu na isti dan kada sam ja Plenkoviću o tome postavio pitanja, kada je on rekao da takve predstavke ne vode ničemu, sad je taj isti DORH i USKOK su Sabljaka pozvali na saslušanje. Tako da nešto se događa u DORH-u i USKOK-u. Je li to strah od toga što će doći, da i oni osjećaju političku promjenu u zraku i da ovakav HDZ... Spomenuli jučer da se osjeća ta
Da, da su ljudi, da ljudima dosta. Na koji način vi to osjećate? Pa se čini baš da je sve učmalo, da su ljudi... Učmalo je, ali je ljudima dosta HDZ-a. Dakle, to pokazuju ankete, iako se HDZ hvali anketama, ali HDZ je u većini anketa negdje oko 24-25%, na izborima su imali 35%. To je 10% niže. Ako to preračunate u mandate, to će biti najmanje 15 mandata manje, a oni sada imaju tanku većinu. Dobro, kada se inače pitamo za rejting, onda svi kažete da je pravi jedini rejting su izbori. Dakle, kažem, čak i u njihov, ja sam se našao ovaj HRT ili HR rating, kako se zove na HRT-u, ja sam rekao da je to HDZ rating. Kad u HDZ rating oni imaju 24%, onda znate kakvo je stvarno stanje. Tako da ja sam uvjeren da su ankete zapravo loše za njih, ali su puno povoljnije od stvarnosti. Stvarnost je puno nepovoljnija za HDZ. I ono što se Plenković cijelo vrijeme trudio odmaknuti od sebe, on je cijelo vrijeme rekao neću dopustiti da se HDZ-u naljepi ta etiketa korupcije. Ja mislim da je ona sada njemu na čelu i da mu na čelu piše mecena korupcije. Dakle, ja neću tvrditi da je Andrej Plenković koruptivan, da se ogriješio zakon, ali on očito štiti ljude koji su povezani s korupcijom zbog nekakvih svojih osobnih interesa i ne samo to, donio je neke odluke koje su nekad i opasnije od same korupcije, to su odluke koje idu na štetu hrvatskih nacionalnih interesa, kao što je ovaj slučaj gašenja Sisačke rafinerije. Sada, vidimo da oporba INA-u drži visoko u fokusu javnosti. Vidjeli smo sada, HDZ je jučer odlučio dati isto svoj pristanak, odnosno suglasili su se na odboru za gospodarstvo jednoglasno da se ispita, evo čuli smo sada od gospođe Vučemilović, sljedeći ponedjeljak, dakle u 11 sati saslušanje Davora Filipovića, ministra gospodarstva. Kako vi tumačite zapravo to da se sad i odbori odlučuju na ovo što je započelo antikorupcijsko vijeće i mislite li da je to jedno taktiziranje da se ubije ono što je antikorupcijsko vijeće počelo? Ja sam rekao mojim kolegama, ja cijenim dakle njihov pokušaj da otvore raspravu na odboru za gospodarstvo, ali ova sjednica će poslužiti kako bi HDZ pokazao da nema nikakvih problema sa saslušanjima, ali tamo gdje oni imaju većinu u odboru za gospodarstvo i zvaće ministra Filipovića koji zapravo je tek nedavno... Dobro, ali moći će oporba postavljati pitanja, nije to ništa... Nije problem što oporba postavlja pitanja, neka postavlja, ali dovode i HDZ, znači jer oni bez HDZ-a na odboru za gospodarstvo ne mogu ništa, jer HDZ ima većinu. I HDZ je tu pristao i kao šalje se poruka, evo mi nismo protiv saslušanja, jedino smo protiv nezakonitih saslušanja na antikorupcijskom vijeću, ali koga dovode? Ministra koji je tek nedavno postao ministar, koji ima jako malo odgovornosti za ovo, a bio je vrlo kratko, dakle, u INA-i i puno je manje odgovoran od Ćorića i Plenkovića i svih onih koji znači, bi trebali vi ga dati... Ja bih njega svakako pozvao, ali kažem da je on puno manja riba od onih koje bi trebalo dovesti na javno saslušanje u tom smislu, ali nemam ništa protiv da se ovo organizira, ali evo vidite, oni to organiziraju sada uoči svih svetih u ponedjeljak, tako da je jasno koja je namjera vladajući. Oni će samo pokazati, evo nismo mi protiv saslušanja, ali to može na svim drugim odborima, ne može na antikorupcijskom vijeću i mogu samo oni za koje mi kažemo da oni mogu tamo doći. Za Filipovića očito i HDZ smatra da nije prevelika šteta da dođe na nekakav odbor odgovarati na pitanje. Dobro, što onda sa saslušanjima daljim na vašem vijeću? Dakle, moj plan je, neću skrivati, moj plan je, ali moram se čuti sa članovima samog vijeća, jer je jako važno da imamo kvorum, a vidjeli smo i da Branko Bačić uporno vrši pritisak na vanjske članove odbora kako ne bi došli na saslušanja. Moram se s njima dogovoriti. Najvjerojatnije onaj tjedan, dakle ne ovaj sada koji dolazi, nego tjedan iza, kada neće biti sabora, bit će saborska stanka cijeli taj tjedan. Mislim da nema nikakvih prepreka, iako ne zasjeda sabor, da se organizira antikorupcijsko vijeće i tu bi zvali, ako se slože članove antikorupcijskog vijeća, članove nadzornog odbora INA-e i ponovno premijera Plenkovića i Ćorića, jer želimo pokazati da oni koji bi trebali doći odgovoriti na pitanje uporno to izbjegavaju. Kada kažete, bilo je više članova nadzornog odbora? Da, pozvaćemo dakle sve. Ćemo pozvati u periodu dakle od negdje, 2010. Ja mislim da bi to bilo do sada, mislim da bi to bilo ok. Ovo prije što je bilo, ne znam koliko ima smisla u ovom trenutku, a možda kada
pokušamo doći do nekakvih odgovora. Ako budemo išli dalje u prošlost same INE, onda postoji mogućnost da idemo i stignemo. Vrlo kratko je isto vaš stav. Vidjeli smo, Ustavni sud je danas ponovo aktualizirao pitanje neustavnosti izbornih jedinica. Oni kažu neusklađenosti, ali ako se ništa ne promijeni, posebice na ovaj zadnji popis stanovništva, da se to mora napraviti ili inače sljedeći izbori bi bili protuustavni. Dupli pas, dva kuma. Šeparovića i Bačića. Dakle, ova reakcija Ustavnog suda je potaknuta od strane HDZ-a. I slušao sam danas moje kolege iz oporbe i ponovno su ispali naivni. Dakle, kažu ako HDZ to ne izmijeni, idući izbori će biti neustavni. Oni to ne žele mijenjati jer će onda izgubiti izbore. Moja prognoza onoga što će se događati je potpuno drugačija od mojih kolega iz oporbe. HDZ će ići u izmjene izbornih jedinica i iće se određeni izborni inženjering. Ja znam što bi moglo odgovarati HDZ-u, ako znam ja, onda zna itekako dobro i puno bolje od mene i Branko Bačić i Vladimir Šeks i Miroslav Šeparović, tako da ja očekujem izmjene zakona u izbornim jedinicama, možda i kompletnije i sveobuhvatnije izmjene izbornog zakona, ali koje će pogodovati još više od ovog sadašnjeg stanja HDZ-u. Dobro, zakolova se priča oko Hrvatske kao jedne izborne jedinice. Što se tiče Mosta, nama to odgovara. Dakle, mi smo nacionalna stranka, nama bi odgovarala jedna izborna jedinica, ali ja mislim da HDZ neće ići s tim prijedlogom, neće otkrivati što mislim, s čim će oni ići, ne želim im pomagati, iako rekao sam, mislim da oni to znaju bolje od mene. Ali ono što je svakako potrebno u Hrvatskoj, vidjeti način na koji ljude potaknuti da izađu na izbore. Je li to kažnjavanje, to nikad nije najsretniji model. Jesu li to nekakve porezne olakšice ili nešto drugo, ne znam, ali moramo tražiti način za to. Vidjeti što s elektroničkim dopisnim glasovanjem, srediti popis birača, što je ključ da bi izbori bili ustavni. Za sve to što ste nabrojali, ima jako malo vremena, evo već sljedeće godine nekakva predizborna. Inače se takve stvari ne rade u izbornoj godini. Sjećate se kako su mijenjali stvari i pravila uoči europskih izbora. Mjesec dana prije europskih izbora su mijenjali koliko se može potrošiti u kampanji za europske izbore, što je protiv svih pravila i svih konvencija, dakle, europski, tako da onaj ko se nada da HDZ to neće napraviti, ne znam, zbog blizine izbora, to je apsolutno smiješno. Svi smo naivni. Da, svi smo naivni i sigurno će se to, ako oni procijene da im to više odgovara, a sad nakon što je Ustavni sud rekao da će idući izbori biti neustavni, ja mislim da oni nemaju nekakvog manevarskog prostora i ne vjerujem da ovo nije dogovoreno između Branka Bačića i Miroslava Šeparovića. Pratit ćemo, vidit ćemo. Hvala vam lijepo na današnjem ustavanju. Hvala vam na pozivu.